Svima i dobrodošli na početni koncert Kulturno-medijskog društva Josip Dordan iz Krašića. U ime svih članova društva ovom prilikom želimo vam čestitati sretan Božić. Božić nam je uz Uskrs najveći kršćanski blagdan, kojime se radujemo i slavimo rođenje Isusa Krista. On nas je svojim životom, kroz primjer i djela, naučio kako zaboraviti mržnju i da volimo svoje bližnje, da svojim djelima širimo ljubav, mir i radost. Potaknuti tim istima, za vas smo organizirali ovaj božićni koncert kao mali znak zahvalnosti za vašu podršku i pomoć tokom ove godine. Najprije će vam se predstaviti dječja sekcija sa izvornim plesovima i pjesmama krajiškog kraja, a zatim i odrasla sekcija sa prigodnim božićnim programom. Putujemo stazom radosti i veselja, kroz koje ćemo vas voditi pjesmom, plesom, lijepom riječom i osmijehom. Uživajte! Odavamo se više toga. Ajmo se nekaj.
Super. Thank you.
Thank you.
Yeah.
dobro bih ga pokrio, da mi se ne bi od studeni onako maleni prehladio. Da mi je Božić brat, na sanjke bih ga stavio i cijeli dan selom vozio. Thank you.
od srca želimo sretnu i uspješnu novu godinu. Također se zahvaljujemo našim voditeljima Draženu Makaronu i gospodinu Ivanu Šepi koji su nas uvježbali za ovaj program. Sad zadnju pjesmu zapjevajte s nama i vidimo se drugo. Ipak, da mi možemo.